Evo, ja, vi znate da sam u drugoj ulozi, nisam, mislim, građanin sam ovog grada i često sam govorio i prije dvije godine, jel tako da sam govorio prije dvije godine, mogu je dotaknuti? Evo je tu, i teška je, znate? Okay. Ja sam prije dvije godine govorio da ovu curu ovdje može zaustaviti samo ozljeda. Ali evo, sretan sam i radi njega i radi nas Kninjana, radi nas žitelja Šibensko-kninske županije i radi nas žitelja naše domovine Hrvatske. Mateja, bravo. Ovo je zbilja najveći uspjeh jednog pojedinca u povijesti našeg grada. Mislim da je ovo nešto preveliko, ovo je čudo i mislim da više niko nikad neće moći reći ništa protiv. Volim vas jako i volim Knin i hvala vam što ste tu uz mene. Hvala Matea, tebi i tvojim trenerima želimo koji si. Mali šlag na tu tortu, je to u redu? I mi bite zavolili tebe i tvoje mlade, dragi prijatelje da ostanete na ovoj pjesmi zajedno sa nama.